Iako su zadnjih dana sve oči uprte u Dalmaciju, i slavonski vatrogasci imaju pune ruke posla. Broj intervencija daleko je veći nego prošle godine. Evo sad je 7. mjesec, imamo 355 intervencija, od toga je 104 intervencije odnose na gašenje požara. Za usporedbu samo da kažem da cijela 2016. godina imala je 211 intervencija i samo 60 požara. Za povećanje broja intervencija krivi su specifični meteorološki uvjeti. Prvo poplave, a onda i suše. Bez obzira na vremenske prilike, vatrogasci na mobilizaciju moraju biti spremni. Ako treba, pripravni su i za intervencije u Dalmaciji. Mi smo uvijek spremni, postoje operativni planovi i za takve situacije postoje članovi intervencijske postrojbe Republike Hrvatske u koji su uključeni i naši djelatnici koji prolaze posebnu obuku i sposobljavanja za desantiranje helikopterom, za gašenje požara otvorenog prostora na Jadranu. Mi imamo takvih 19 u našoj postrojbi i imamo uvijek u pripremi u datom trenutku ko će biti pozvan u roku sat vremena i mi smo spremni da ih pošaljemo dole na intervenciju. Loša opremljenost veliki je problem, ali on se ne odnosi na sve postrojbe i društva. Mi smo, pa mogu reći, optimalno opremljeni, imamo 52 profesionalna vatrogasca i mi smo svoju opremu i sredstva za gašenje i tehniku dimenzionirali za taj broj. A to je broj koji je propisan procjenom ugroženosti planu zaštite od požara grada Slavonskog Broda. I to je dovoljno za naše prilike. Gomilanje skupe opreme koju neće niko koristiti 20 godina po meni nije opravdano, pogotovo džabe oprema ako nema sposobnih ljudi. Izraženiji su drugi problemi. Mogu reći da su plaće vatrogasca ispod prosjeka Republike Hrvatske, a to po meni nije dovoljno i nije dobar. Nije adekvatna plaća za posao koji radi i kojim se bave. Brođani se za svoju sigurnost ne moraju brinuti. Manjkavosti sustava koje su ovih dana izašle na vidjelo neće utjecati na rad javne vatrogasne postrojbe grada Slavonskog Broda. Činjenica je da sustav nije dobro uređen, još od Kornata, nije se ništa promijenilo oko sustava zapovjedanja, podizanja snaga, angažiranja, da su to stvari koje treba zakonski urediti, a isto tako postoji druga zakonska regulativa koja regulira zapuštena poljoprivredna površina, Hrvatske šume i tako. Masu stvari koje utječu na ovakve događaje koje se dogodili u Splitsko-dalmatinskoj županiji. To su sve stvari koje treba ozbiljno shvatiti i dovesti u red. Mi smo spremni, kod nas takvih situacija ne može biti, Slavonci su vrijedni ljudi, tako da oko njihovih kuća nema toliko zapuštenih površina, tako da ne može ni vatra doći samo tako i da budu ugroženi.